Pozdrav svima i dobrodošli u priču o njemačkom. Dobrodošli u Vokabul. Počela sam ovo putovanje prije 5 godina na temelju uvjerenja da svatko može naučiti njemački jezik i ostvariti rast na poslovnom putu. Prije 5 godina, kada mi je trebala vokabula ili slična škola, ona nije postojala. Zato sam je odlučila izgraditi. Rekla sam sebi da mora postojati bolji način. Pitala sam se što bi bilo kad bi nastava bila drugačija, kad bi bila manje dosadna i s manje gramatike. Odlučila sam svoju ideju pretvoriti u takvo mjesto. To je mjesto gdje se klasična predavanja pretvaraju u zanimljive i dinamične sate koji su maksimalno iskorišteni, uči se svakim dijelom tijela, a usvajanje jezika se događa nekako usput i na prirodan način. Baš kao što smo svi mi naučili maternji jezik. Najvažnije od svega što bi na tom mjestu polaznici svaki put otišli zadovoljni i vratili se s osmijehom. Vrijeme leti. Prije 5 godina sam napravila načela kako bi nastava trebala biti. 5 godina kasnije usavršili smo ih i tako je nastala zanimljiva metoda podučavanja, vokabulna metodologija. Vokabula okuplja tim stručnjaka i iskrenih zaljubljenika u njemački jezik koji žele promijeniti način na koji se uči njemački jezik. Vole njemački jezik i podučavaju znanjem i srcem. A vokabula je prilika koju smo svi željeli imati prije par godina. Kao prvo, vokabula je škola koja svima pruža jednaku priliku za razvoj i napredak. Umjesto dosadnih predavanja, polaznici bi doživjeli zabavne, interaktivne sate i na taj način promijenili što misle o učenju. A na predrasude o njemačkom jeziku odgovorili bi s lakoćom savladavanja zgradiva. Po završetku tečaja dobili bi priliku za napredovanje, možda bi čak i vidjeli da ne moraju napustiti Bosnu i Hercegovinu i potrezi za poslom, već da mogu pod znanjem njemačkog ostati i raditi dobar posao u Bosni i Hercegovini. Zato su naši profesori i ostali zaposlenici uzbuđeni zbog vokabula. Stvaramo nove mogućnosti i trenutke za pamćenje na temelju uvjerenja da svatko može naučiti njemački jezik i ostvariti rast na poslovnom putu. Za nekoga koji je vješt s riječima, kaže se da ima bogat vokabular. Stoga sam naziv dolazi od riječi vokabular. Naime, kad usvajate neki strani jezik, neminovno je da znate riječi, da ih učite i da neprestano obogaćujete vokabular. I tako je nastao naziv. Vokabular. Oduzeli smo jedno R i nastala je vokabula. Puno puta su me pitali kako je nastala ideja o vokabuli. Ta priča zapravo počinje u mom ranom djetinjstvu. Njemački sam propričala prije nego sam krenula u školu i već tada sam čvrsto odlučila da želim biti profesorica i podučavati djecu. Tako sam odmah nakon završenog studija počela raditi u državnoj školi. Kroz rad s djecom vrlo brzo sam počela razmišljati o tome kako bi mogli postići puno više kada bi im se samo zato pružila prilika. Kada bi nastava bila zanimljivija, dinamičnija, okrenuta živoj komunikaciji, a zanimljive aktivnosti na satu bi ih poticale da svoje znanje koriste u svakodnevnim situacijama kao pripremu za karijeru i profesionalni razvoj jednog dana. To je bilo razdoblje od 2013. do 2016. i u to vrijeme u školama su se događale određene promjene na bolje, ali su bile vrlo spore i nisam vidjela mogućnost da se dogodi toliko potreban veliki zaokret. Jedino rješenje sam vidjela u tome da osnujem vlastitu školu. Pa i jesam. Kao što sam oduvijek znala da želim predavati njemački, tako sam točno znala kako će i moja škola izgledati. To je bilo mjesto na kojem bi profesori imali sve potrebno za predavanja, da sati budu puni pokreta i kreativnih vježbi. A kako bi ostali u tijeku sa najnovijim saznanjima i metodama podučavanja, često bi prolazili workshopove i seminare. Zabavna nastava promijenila bi način na koji bi učenici gledali na učenje. Naučili bi kako se stečena znanja i vještine primjenjuju u svakodnevnom životu kako bi jednog dana dobili priliku za napredovanje, pronalaženjem boljeg posla ili čak da radi za njemačkog poslodavca, a da ne moraju napustiti BiH. Što je najvažnije, to bi bila škola koja svima pruža jednaku priliku za razvoj i napredak, bilo da se radi o profesoru ili polazniku.
U početku smo imali samo jednu učionicu od 20 kvadrata u kojoj sam radila sama. Bila sam direktorica, profesorica, čitačica i još 100 drugih stvari, ali sve što sam radila sam s puno ljubavi i svaki upisani polaznik za mene je bila mala pobjeda. Moje neobične tehnike u nastavi, ojačane prethodnim poslom voditeljice tečajeva Goethe instituta, pomogle su mi da moji polaznici već od prvog sata aktivno primjenjuju njemačke riječi, bez obzira na predznanje. Ti prvi polaznici kojima sam predavala su istinski sa mnom dijelili viziju o drugačijem obrazovanju. Ta prva generacija 2016. godine nesumnjivo mi je dala ogroman vjetar u leđa i na tome ću im vječno biti zahvalna. Pokazalo se da je ovakav koncept podučavanja u kojem su dinamični sati predavanja maksimalno iskorišteni bio neobičajen, jako je brzo davao rezultate. Tečajevi su bili zabavni, usvajanje njemačkog jezika se događalo nekako usput, polaznici bi svaki put otišli zadovoljni te se vraćali s osmijehom. Da je netko onoj petogodišnjoj djevojčici s početka priče rekao da ćemo danas biti jedina škola njemačkog jezika u cijeloj jugoistočnoj Europi s vlastitom metodom podučavanja, sigurno mu ne bi vjerovao. Jedino što sam željela je da moja škola bude zabavno mjesto na kojem će ljudi zaista voljeti doći i voljeti učiti njemački jezik. I nema riječi kojima bi opisala sreću jer smo to zaista i postigli. Gdje ćemo biti za 5 godina? Zaista ne znam. Ali uz ovakav tim kreativnih ljudi koji okuplja vokabula, jedva čekam vidjeti. This is our time, these are our plans, we're gonna let them shine. This is our place, in the human race, and we won't stop dreaming, no we won't stop dreaming. Look ahead.